Makedonski ambasador u Bosni i Hercegovini boravio je u Banovićima. S općinskim načelnikom Begom Birparićem je razgovarao o mogućnostima povezivanja ove općine sa nekom od općina u Republici Makedoniji te uspostavljanju što bolje međusobne saradnje. Razgovori između makedonskog ambasadora u Bosni i Hercegovini i načelnika općine Banovići tekli su u pravcu pronalaženja zajedničkih interesa i uspostavljanja što tješnje međusobne suradnje. Kao prvi korak pokrenuta je inicijativa za bratemljenjem Banovića sa nekom od općina u Makedoniji. Pokrenuli smo inicijativu za zbratemljenje vaše općine sa jednom općinom u Makedoniji, općinom Brvenicom, koja će biti dobra osnova, dobra baza za izgradnju te saradnje i razvijanje svih mogućih načina saradnje, uključujući ekonomiju, kulturu, obrazovanje, sporta i sve to. Danas je data inicijativa, po toj inicijativi će biti susret, a u tome dijelu prvo susret na političkom nivou, znači dvojice načelnika sa njihovom ekipom, a poslije toga naravno i susret naših privrednika i da vidimo šta je u tome dijelu moguće zajednički sarađivati za bolje i jedne i druge općine. Konkretniji razgovori se očekuju po uspostavljanju partnerskih odnosa dviju općina. Obje strane su se složile da je prioritet prije svega uspostavljanje privredne suradnje.